Dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo pričati o nordijskom hodanju, posebnoj tehnici hodanja koja aktivira cijelo tijelo. Znate, svi mi tražimo načine kako da ostanemo fit i zdravi, a ponekad nam treba nešto što je i učinkovito i zabavno. E pa, nordijsko hodanje je upravo to. Ostanite s nama i saznajte sve prednosti ove fantastične metode koja će vam pomoći da se osjećate fantastično. Zamislite ovo, hodate, ali ne samo hodate, već aktivirate čak 90% mišića u tijelu. Da, dobro ste čuli, 90%. Zvuči predobro da bi bilo istinito. Ali nije, ovo je stvarnost koju možete iskusiti. E pa, s nordijskim hodanjem, to je stvarnost. Ova aktivnost nije samo za sportaše, već za svakoga tko želi poboljšati svoje zdravlje. Tajna je u specijaliziranim štapovima koji vam pomažu da uključite cijelo tijelo u pokret. Oni su dizajnirani da vam pruže optimalnu podršku i stabilnost. Dok hodate s ovim čarobnim štapovima, ne rade samo vaše noge, već i ruke, ramena, leđa i trbušni mišići. Svaki korak je prilika za jačanje cijelog tijela. To je kao da istovremeno radite kardio i trening snage, ali na puno zabavniji i prirodniji način. Zamislite sve te prednosti u jednoj aktivnosti. Zamislite da hodate šumom, upijate svjež zrak, a vaše tijelo radi punom parom, sagorijeva kalorije i jača se sa svakim korakom. To je iskustvo koje ne možete dobiti u teretani. To je ono što nordijsko hodanje čini za vas. Povezuje vas s prirodom dok istovremeno radite na svom zdravlju. Više ne morate birati između dosadnih vježbi u teretani i laganih šetnji koje ne daju dovoljno rezultata. S nordijskim hodanjem dobivate najbolje od oba svijeta. S nordijskim hodanjem dobivate najbolje od oba svijeta, učinkovit trening i uživanje u prirodi. To je savršena kombinacija za svakoga tko želi ostati aktivan. A znate što je najbolje od svega? Ne morate biti profesionalni sportaš da biste se okušali u nordijskom hodanju. Ne morate biti profesionalni sportaš da biste se okušali u nordijskom hodanju. Ova aktivnost je za sve, bez obzira na dob, kondiciju ili iskustvo. Ova aktivnost je za sve, bez obzira na dob, kondiciju ili iskustvo. Bilo da ste mladi ili stari, u formi ili tek počinjete, nordijsko hodanje je za vas. Dakle, uzmite štapove u ruke i krenite u avanturu zvanu nordijsko hodanje. Vaše tijelo će vam biti zahvalno, a vi ćete se osjećati bolje nego ikad. Vaše tijelo će vam biti zahvalno. Pridružite se nordijskom hodanju i otkrijte novu dimenziju zdravlja i vitalnosti. Svi znamo koliko je važno brinuti o zdravlju srca. Pa jeste li znali da vam nordijsko hodanje može pomoći u tome? Redovito bavljenje ovom aktivnošću djeluje kao pravi eliksir mladosti za vaše srce i krvne žile. Zamislite svoje srce kao moćnu pumpu koja neumorno radi kako bi krv tekla vašim tijelom. Nordijsko hodanje pomaže toj pumpi da radi efikasnije i snažnije. Kako? Pa, pokreti ruku i nogu tijekom hodanja potiču cirkulaciju, što znači da krv lakše putuje kroz vaše tijelo, noseći kisik i hranjive tvari do svake vaše stanice. A znate što to znači? Manji rizik od srčanih bolesti, niži krvni tlak i više energije za uživanje u životu. Više ne morate brinuti o umoru i nedostatku daha. S nordijskim hodanjem, svaki vaš korak bit će ispunjen lakoćom i snagom. Osjećat ćete kako vam srce kuca u ritmu zdravlja, a vaše tijelo će vam biti zahvalno na svakom koraku. Zato, krenite u šetnju s štapovima i osjetite kako vam se energija vraća, a zdravlje srca jača. Bolovi u zglobovima i kralježnici mogu biti pravi noćna mora, zar ne? Svaki korak može biti bolan, a svakodnevne aktivnosti postaju izazov. Mnogi od nas izbjegavaju fizičku aktivnost upravo zbog toga, bojeći se da će pogoršati svoje stanje. Strah od dodatne boli često nas drži vezane za kauč. Ali što ako vam kažem da postoji aktivnost koja je nježna prema vašim zglobovima, a opet dovoljno učinkovita da vam pomogne da ostanete u formi? Aktivnost koja vam omogućava da uživate u pokretu bez straha od boli. Nordijsko hodanje je kao stvoreno za sve vas, koji traže način da ostanu aktivni bez opterećenja na zglobove i kralježnicu. Ova aktivnost je savršena za sve uzraste i razine kondicije. Za razliku od trčanja ili drugih aktivnosti visokog intenziteta, nordijsko hodanje je puno nježnije prema vašem tijelu. Ne morate se brinuti o naglim pokretima ili velikim opterećenjima. Tajna je u štapovima koji djeluju kao amortizeri, smanjujući pritisak na vaše zglobove pri svakom koraku. Oni preuzimaju dio težine i omogućavaju vam lakše kretanje.
Zamislite da hodate po mekanom jastuku, tako se osjećaju vaši zglobovi tijekom nordijskog hodanja. Svaki korak je lagan i udoban. Osim toga, štapovi vam pomažu da održite pravilno držanje tijela, što dodatno smanjuje opterećenje na kralježnicu. Pravilno držanje je ključno za smanjenje boli i napetosti. Više ne morate brinuti o bolovima koji vas spriječavaju da uživate u šetnji ili boravku u prirodi. S nordijskim hodanjem možete se slobodno kretati i uživati u svakom trenutku. S nordijskim hodanjem svaki vaš korak bit će ispunjen lakoćom i udobnošću. Osjetit ćete razliku već nakon prvih nekoliko koraka. Osjećat ćete se slobodno i pokretljivo, a vaše tijelo će vam biti zahvalno na ovoj nježnoj aktivnosti. Vaša fleksibilnost i pokretljivost će se poboljšati. Zato, zaboravite na bol i ograničenja i krenite u svijet nordijskog hodanja. Otkrijte novu slobodu kretanja i uživajte u svakom koraku. Vaši zglobovi i kralježnica će vam biti zahvalni. Pridružite se mnogima koji su već otkrili prednosti nordijskog hodanja. Želite li se riješiti viška kilograma, ali vam je dosta iscrpljujućih dijeta i napornih treninga? Nordijsko hodanje je tajna za koju možda niste znali. Ova aktivnost je pravi stroj za sagorijevanje kalorija, a opet dovoljno zabavna da vam neće biti dosadno. Zaboravite na mukotrpno brojanje kalorija i sate provedene u teretani. S nordijskim hodanjem, gubitak težine postaje ugodna aktivnost na otvorenom. Znate li da nordijsko hodanje troši do 40% više kalorija od običnog hodanja? To je zato što uključujete više mišićnih skupina, a samim time i trošite više energije. Zamislite da šetate prekrasnom šumom, upijate svjež zrak i istovremeno topite kalorije kao nikada do sada. S nordijskim hodanjem to je stvarnost. Više ne morate birati između uživanja u hrani i održavanja vitke linije. S nordijskim hodanjem možete imati oboje. Ova aktivnost će vam pomoći da ubrzate metabolizam, sagorite kalorije i postignete željenu težinu, a da pritom ne morate žrtvovati zabavu i uživanje u životu. Zato, krenite u šetnju s štapovima i osjetite kako se kilogrami tope, a vaše samopouzdanje raste. Želite li hodati uspravno i sigurno poput plesača? Nordijsko hodanje je tajna za kraljevsko držanje i besprijekornu ravnotežu. Zaboravite na pogrbljena leđa i nesiguran korak. S nordijskim hodanjem svaki vaš pokret bit će ispunjen gracioznošću i stabilnošću. Štapovi djeluju kao produžetak vaših ruku, pružajući vam dodatnu potporu i stabilnost pri svakom koraku. Osjećat ćete se sigurnije i stabilnije na nogama, bez obzira na teren po kojem hodate. Osim toga, nordijsko hodanje jača mišiće koreja, koji su zaslužni za pravilno držanje tijela. Zamislite da imate čelični steznik oko svog trupa, koji vas drži uspravnima i spriječava bolove u leđima. S nordijskim hodanjem ne samo da ćete izgledati viši i vitkiji, već ćete se i osjećati samopouzdanije i snažnije. Više ne morate brinuti o padovima i ozljedama. S nordijskim hodanjem svaki vaš korak bit će siguran i stabilan. Zato, krenite u šetnju s štapovima i osjetite kako vam se držanje tijela popravlja, a ravnoteža jača. Osjećate li se pod stresom i preopterećeno obavezama? Stres je postao svakodnevni pratilac mnogih od nas, ali postoji način da se oslobodite tog tereta. Nordijsko hodanje je vaš tajni recept za opuštanje i sreću. Ova jednostavna, ali učinkovita aktivnost može transformirati vaš život. Zaboravite na tablete za smirenje i skupe tretmane. Priroda nudi svoje vlastite lijekove, a nordijsko hodanje je jedan od njih. S nordijskim hodanjem pronaći ćete unutarnji mir i zadovoljstvo na potpuno prirodan način. Ova aktivnost ne samo da poboljšava fizičko zdravlje, već i mentalno blagostanje. Kao i svaka fizička aktivnost, nordijsko hodanje potiče oslobađanje endorfina, hormona sreće, koji djeluju kao prirodni antidepresivi. Ovi hormoni pomažu vam da se osjećate bolje i sretnije. Zamislite da vam kroz vene teče val sreće i zadovoljstva, otklanjajući sve brige i negativne misli. Svaki korak koji napravite donosi vam mir i radost. Osim toga, boravak u prirodi i uživanje u svježem zraku djeluju terapeutski na vaš um i tijelo. Priroda je najbolji lijek za stres i napetost. Dok hodate šumom, slušate pjev ptica i upijate mirise prirode, osjećat ćete kako se vaš stres topi, a napetost nestaje. Svaki udisaj svježeg zraka donosi vam novu energiju. S nordijskim hodanjem pronaći ćete savršen balans između fizičke aktivnosti i mentalnog opuštanja.
Ova aktivnost je idealna za sve koji žele poboljšati svoje zdravlje i sreću. Vaše tijelo i će vam biti zahvalni na ovom daru zdravlja i sreće. Redovita praksa nordijskog hodanja može značajno poboljšati kvalitetu vašeg života. Više ne morate biti rob stresa i negativnih emocija. Oslobodite se i pronađite unutarnji mir kroz nordijsko hodanje. S nordijskim hodanjem otkrijte čarobnu formulu za sretan i ispunjen život. Ova jednostavna aktivnost može donijeti velike promjene. Zato krenite u šetnju s štapovima i osjetite kako vam se stres smanjuje, a osmijeh vraća na lice. Priroda i kretanje su vaši najbolji saveznici u borbi protiv stresa. Hvala što ste gledali. Nadamo se da smo vas inspirirali da isprobate nordijsko hodanje i otkrijete sve njegove nevjerojatne dobrobiti. Ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal i podijeliti ga s prijateljima. Vidimo se u sljedećem videu, spremni za nove avanture u svijetu zdravlja i fitnessa.